Milka Pančić. Da. 91. godina je kod mene prisutna stalno, jer groba nema, mjesta nema gdje ću zapaliti svijeću. A ovdje su moji prijatelji, susjedi, njeni ratne kolege i kolegice. I sa zadovoljstvom dolazim ovdje, barem njima zapaliti ako nemam. A moje Jelene zapalim ili kući ili kod spomenika u Borovu naselju, tu na groblju kod spomenika. Ili čak kod mojih roditelja na starom katoličkom groblju, kad odem, uvijek zapalim i za nju tamo. Ona, otrag je Borovo selo i da li je do dalja, kao što mi je državno odvjetništvo poslala da je dovedena u dalj sa Đurom Malčićem, ali on je pronađen iz Novog Sada, ona. A ja imam čak neke druge informacije sa četiri ženske, od te četiri ženske ni jedna pronađena. Ja imam nadu. A jel vjerujete da u Borovu selu imam njene školske prijatelje i na Crepulji jedna je živjela u Borovu naselju i vidim, ja sam se uključila s njima u kontakt, s kime one kontaktiraju, njihove izjave malo da vidim, ali one samo ne znaju. I sad su, jedna je napisala, i Soljana je napisala ona pjesmu o Jeleni i sad je napisala da kao oprostiti, da reko, ja sam napisala, reko oprostiti, ako me neko traži oprost, zaboraviti nikada, ali reko one ne traže oprost, a reko to su vaše školske prijateljice koje su išle, neka kažu gdje je vaša prijateljica i moje dijete Jelena. A vjerujem da znaju, a ćute, hrabro i taje. 18. je otišla u komerci, više nisam nikad vidjela. U 12.50. To znam da je toliko bilo. Eto, tad smo se zadnji put vidjeli i nikad više. 18. da. A 19. je komerc gorio, ja i suprug smo isto pošli, kad su rekli treba gasiti, ne razmišljajući da nema vode. I mi smo izišli gore iz obućara nove, na izlaz kaže dosta, ne treba više, tako da smo i ostali zajedno.